armija BiH frontalno je napala konvoj časnih sestara, svećenika, liječnika, medicinskih. I na njih izazvala smrt. Dvoje ljudi je već mrtvo, više broj je ranjeno. Konvoj je podijeljen i odsječen u dva dijela. Konvoj je krenuo na put nakon što je cijelu svjetsku javnost upozorio da mu direktno prijeti smrt. I nakon što je po to tražio transportera i odbio je da omogući život ljudima koji su to tražili, nego je ultimatumom tražio da se ide. Posebno je ucjenjivački djelovan institut civilni predstavnik UNPROFOR-a koji je došao iz Kiseljaka da bi direktno pretio ljudima i na upozorenje da se pridržava ljudskih prava. To je vrlo loše. Se krenuli na put u potpunoj svijesti na sastanku direktno izrečeno da idu na put svjesni da riskiraju život, ali da su donijeli živote na ubilu i da će pokazati čast cijele Hrvatske i obavijestili su javno. Armija BiH je imala svoj trijumfalni uspjeh, napadanje na naoružane ljude. Stanje smrti, civilno predstavništvo je pokazalo da nema osnove časti, a svijet više ne zna gdje je. Ono što jedino zna, da nikad veće jedinstvo nije pokazano Hrvata. Hrvati sve cijele Hrvatske došli su u novu bivu i dali su život. I time nema više da se da. U ovom trenutku konvoj je podijeljen na dva dijela, od kojih je jedan neposredno izložen smrti, gdje su naši veliki prijatelji, kao što je navešću i poimenci, ali svi su isto ko što je Pater Duka i dalje sve. Čanstvenijeg trenutka za sve Hrvate. Muslimanska vojska postavila je zasjed u konvoju Bijeli put i otvorila u gornjem Bakufu na njega unakrsnu vatru. Manji dio konvoja uspio se probiti do prozora, dakle područja pod hrvatskom kontrolom, a veći dio konvoja ostao je u Bistrici. Ekipa Hrvatske televizije, saborski zastupnik Fratomislav Duka, ostali su na području pod kontrolom muslimanske vojske. Prema informacijama časnika za vezu HVO-a, dva su vozača poginula. U ovom trenutku ne znamo imena. Više je članova konvoja ranjeno. Inače, konvoj je krenuo nakon pritiska engleskog bataljuna. Konvoj može krenuti. Unatoč tome što je vodstvo procijenilo da ne postoji minimum sigurnosti, UNPROFOR je rekao da je može jamčiti. A kakvu je sigurnost UNPROFOR osigurao, svjedoče vozači koji su se uspjeli probiti do prozora. Da, izašli su za kuće i na nas. Nikako nije bilo osiguranja, nikako. Donacije, vozila je pozvao, ali stuku plutonima, čime. Samo su izašli, mi smo prvi 10 vozila bez povreda ikak je izašla, ali već je druga kolona od 10 vozila i su dobili metke. Sada, poštenje muslimana. Oni su bili to... Sad su napravili najvratnije policijski sat u Vakufu, napravili su nam zamku na izlazu. I tuku unakrsnom vatrom iz dvije kuće. Inače, konvoj je jutros kasnije u polasku. Zbog toga što je cijelo područje Lašanske doline, pa tako i Nova Bila, bilo izloženo jakom muslimanskom napadu. Posljednja vijest koja je stigla jest da je UNPROFOR postigao sporazum da se ostatak konvoja, dakle onaj zatočeni dio, u grupama 10 po 10 propusti. U ovom trenutku niko nam ne može jamčiti hoće li to tako i biti. Poterima britanskog bataljuna UNPROFOR-a. Kraća kronologija puta iz Nove Bile izgledala bi ovako. Konvoj je krenuo u tijeku topničkog napada muslimanske vojske na Vitez, Novu Bilu i područje Lašanske doline. Kamioni su zatim rutinski pregledani na Pavlovici, a onda su...
U napadu je poginuo jedan, a ne kako smo javili dva vozača. Njegovo ime je Ante Vlajić, rođen 1934. godine u Drnišu. Ranjena su i tri sudionika bijelog puta, a jedan od njih je japanski novinar. Svi su smješteni u... ...4 sata u klancu Vrbasa pred Bistricom. Prvi ljudi konvoja pregovarali su s predstavnicima UNPROFOR-a zahtijevajući da se ljudi prebace transporterima. Mi o ljudima, a oni o kamionima, tako je pregovore komentirao dr. Lang i tražio da se ljudi evakuiraju transporterima.